Na sastanku u Varaždinskoj gradskoj vijećnici razgovaralo se o brojnim zajedničkim temama Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost grada Varaždina, a naglasak je bio na onoj najvažnijoj za građane. Neizostavna i najvažnija točka je zbrinjavanje i oporaba otpada sa lokacije Brezije. Pošto sam ja siguran da gradonačelnik sniva i budi se sa tom temom, i pošto sam se uvjerio da on i njegov tim su izuzetno dobro realizirali nešto što se već dugo nije dovelo na taj nivo, a mi iz fonda i Ministarstva gospodarstva smo izuzetno zainteresirani završiti taj problem, ne veliki problem za građane Varaždina, nego za cijelu Hrvatsku. Ono najbitnije je da smo mi danas predali i zahtjev fondu za sanaciju, za sufinanciranje sanacije odlagališta Brezije, i to je jedan od krucijalnih projekata gdje očekujemo da bi nam fond mogao uskoro dati načelnu suglasnost, da bismo mogli provesti javnu nabavu, a prije potpisivanja ugovora ćemo morati dobiti suglasnosti i od Upravnog vijeća fonda i od Vlade Republike Hrvatske, s obzirom da se radi o vrlo velikom iznosu koji mora odobriti Vlada Republike Hrvatske. U sanaciji lokacije u Breziju, gdje se trenutno nalazi 96 tisuća tona baliranog otpada, očekuje se sufinanciranje fonda u iznosu od 40%. Ja sam siguran da ćemo do kraja godine, budući da sada imamo i elaborat i da imamo projekt i da imamo pravomoćnu građevinsku dozvolu za sanaciju lokacije Brezije, sve to uspjeti pokrenuti ove godine. Potpisana su i tri ugovora za projekte uvođenja sustava za praćenje jačine zvuka i kvalitete zraka, pametnog prometnog rješenja za inteligentno upravljanje javnim parkirnim površinama, te osiguranja dodatnih sredstava za izgradnju i opremanje sortirnice Motičnjak. Ukupan iznos ovih ugovora je 1.200.000 kuna. Uz ova tri projekta koja smo danas potpisali, tri ugovora, znači već smo ranije potpisali ugovor o nabavci električnih automobila za naše komunalne službe, komunalne redare, jer znate da je naša agenda da želimo postati zeleni grad, a da bismo postali zeleni grad moramo surađivati sa Fondom za zaštitu okoliša i mislim da smo za sada uspostavili dobru suradnju. Danas smo saznali da ćemo vrlo vjerojatno dobiti i ugovore za sanaciju divljih odlagališta u gradu Varaždinu. Ova zgrada u kojoj se sada nalazimo, 499 godina stara gradska vijećnica, sljedeće godine slavi 500 godina i tu smo se isto javili fondu, očekujemo njihovo sufinanciranje od 2 milijuna kuna, grad u proračunu ima osiguranih još 5 milijuna kuna. Teme sastanka bile su i budući natječaj fonda. Prošli smo kroz sve projekte fonda koji će participirati građani Varaždina. Imamo ih ove godine 23 i dajemo najveći iznos u povijesti fonda od 877 milijuna kuna prema građanstvu. Nadam se da će dobar dio toga ostati u Varaždinu. A kako je rekao gradonačelnik Bosilj, gradski projekti već su spremni.